I u Slavlju uvijek prvo u mislima s onima koji su dali živote za slobodnu Hrvatsku. Svečano su u povodu dana mjesnog odbora položeni vijenci i upaljene svijeće za poginule branitelje pod na spomen obilježja u Cvjetnom naselju. Održana je i svečana sjednica vijeća mjesnog odbora na kojoj su se čuli planovi za ovu godinu. Tu mogu reći da imamo dobrih vijesti. Dakle, kad krenemo s onim što je učinjeno, kroz proteklu godinu planirali smo i projektirali, prijavili na NPO, odnosno Nacionalni plan oporavka i otpornosti, potpuno novi vrtić ovdje na ovome području. Ta sredstva su odobrena, odnosno projekt je odobren od strane Vlade Republike Hrvatske, jedan od pet takvih projekata u gradu Osijeku. Ove godine, dakle, odnosno vrlo brzo će početi radovi. Novi vrtić u Cvjetnom biće kapaciteta 92 mjesta, a procijenjena vrijednost radova je 1.600.000 eura. Ta investicija, kako je rečeno, u značajnoj će mjeri povećati kvalitetu života u ovome dijelu grada. Kad govorimo o infrastrukturi, ovdje svakako valja spomenuti da su u prošloj godini tucaničke ceste na području ovog mjesnog odbora, konkretnije u Briješću, dakle zelena i tiha ulica asfaltirane, da u ovoj godini na isti način planiramo ulicu Jorgovana i Grobljansku ulicu asfaltirati. Dakle, ukupna vrijednost tih projekata je negdje oko 120.000 eura i to su bili dugogodišnji zahtjevi ljudi koji tamo stanuju. A posebno je svečano bilo u crkvi Svetog Leopolda Bogdana Mandića, u kojoj je svečanim euharistijskim slavljem proslavljen crkveni god tamošnje župe. Prva je to župna crkva koja nosi ime Svetog Leopolda Mandića, koji se smatra jednim od najvećih svetaca katoličke crkve posljednjih stoljeća i najslavnijim svecem u hrvatskom narodu. Inače, Cvjetno naselje prije izdvajanja u zaseban mjesni odbor prije 15 godina bilo je dio Osječke gradske četvrti Industrijska četvrt.